Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zdrav grad, zdravog duha. Naš današnji gost je Živko Šimunović, ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Dubrovnik. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako je bila ova godina, 2023. Pa ova godina, Bogu hvala, nije bila tako turbulentna kao što su bile 2019. kad je bila korona, 2020. isto tako, 2022. kad je počeo rat u Ukrajini. Tako da ove godine nismo imali nekih turbulentnih situacija. Eto, protekla je još malo pa će i završiti, ali relativno mirno i u našim redovnim djelatnostima. Ove godine je 145 godina Crvenog križa Dubrovnik. Vi ste tu nekih 12 godina. Prije Crvenog križa, što ste sve radili? Što radite sve još uz Crveni križ? Da. Pa prije Crvenog križa, kad sam završio ekonomski fakultet i poslije vojske, zaposlio sam se u Dubrovkinji. Tu sam proveo nekih 20-25 godina. Prošao sam sve faze Dubrovkinje od trgovine na malo, na veliko, vanjske trgovine, Dubrovkinje trade i tako. I onda sam 2000. godine sam imao jednu privatnu firmu, djela sam imao knjižaru i jednu još prodavonicu na Stradunu, tako da sam se bacio u te nazovim knjižarske vode. Mm-hmm. I na 2011. sam se zaposlio u Crvenom križu, javio se na natječaj, ravnateljica Stanka Kodeli je pošla u mirovinu i eto tako sam puna tri mandata već evo, na čelu Crvenog križa. I niste se još uvijek umorili? Pa nisam se umorio jer dobio sam i posao eto, koji sam možda trebao imati cijeli život. Baš mi je bila želja ovako raditi neki humanitarni posao i ta mi se želja i ostvarila. Tako da ne može se čovjek umoriti kad ima ovako jedan posao koji voli. Jeli? Kad čovjek dolazi na posao i diže se ujutro i ajme s nekim problemima, ajme ko će da ići na posao, pa ili kad se vraća, boli ga glava, pa bolje da i ne radi taj posao, da prvo promijenite ili, i da neki posao radi koji voli. Posao vam je sve u životu, jeli, osim obitelji i ovog obiteljskog života, ali posao vas ispunjava. Mi smo svi stvoreni da radimo i da nešto pridonosimo. Jeli. Tako da, tih 12 godina mi je brzo prošlo uz moju ekipu dole. Čovjek ne može ništa napraviti sam, ništa. Da, tako da, ja imam sa mnom je dole 11 ljudi koji rade u Crvenom križu, zaposlenih. Mi smo eto, jedna nogometna ekipa. U nas vam nema puno podjela, obrana, napad i to sve skupa. Mi svi radimo sve i dobri smo, funkcioniramo odlično, tako da uz takav jedan posao, uz takvu jednu ekipu i ljude i ono što sve činite, ne možete se umoriti. Jel? Tako da, meni zaista dan je ispunjen i ja se osjećam sretnim i ispunjenim. I raditi u Crvenom križu je jedna privilegija i inače u humanitarnim organizacijama, ne samo u Crvenom križu, jer pomažete ljudima, uvijek je dobro i uvijek je bolje pomagati nego tražiti pomoć. Jel? Nekako sad 2024. godine, negdje u petom mjesecu, bliži se i vaša mirovina, ali vi nećete mirovati. Jes, ja ću poći u penziju, tako da evo, ispunjavam uvjete, 65 godina i 42 godine radnog staža, tako da ću to prepustiti mjesto malo mlađemu, na mladima svijet ostaje i neću mirovati jer u Crvenom križu uvijek ima posla i ja sam spomenuo sad prije moje djelatnike, ali bez volontera mi isto ne bi mogli napraviti ništa. Znači, koliko je sad otprilike volontera? Pa što se tiče i kluba mladih i kluba 65 i ovog našeg internog tima, ima sigurno nekih od 80 do 100 volontera. Je. Taj broj se mijenja osobito kod mladih, jer oni nakon završene srednje škole uglavnom idu na studije vanka u Zagrebu, uglavnom. Tako da defilira dosta volontera, imamo i stalne, jeli, tako da naglašavamo, bez volontera mi ne bi mogli ništa napraviti. Rekli ste tri mandate. U tri mandata ste zapravo u Crvenom križu. Je li ima neka situacija koja vam je posebno prirasla srcu? Neka akcija u kojoj ste sudjelovali? Nešto što bi baš, evo sad kad pogledate nekako svoj rad u Crvenom križu, baš mogli izvojiti. Nisam o tom puno razmišljao, ali bilo je dosta tih nekih situacija zahtjevnih. Na primjer, kad je bila izbjeglička kriza, kad je to počelo 2017. već ne znam koje,
počeli su znači pristigati izbjeglice u velikom broju i veliki pritisak je bio gore, osobito u Slavoniji. Sve išli smo u dva navrata, bili smo u Lopatovcu i u Slavonskom Brodu. Međutim, prvi susret Crvenog križa u Hrvatskoj sa izbjeglicama bio baš u Dubrovniku. Kad je došao, pokvarila im se ova jedna jedrlica, tih izbjeglica, njih je na brodu koji je bio registriran za 12 ljudi, bilo ih je preko 40. Tako da je to za mene bio i za sve nas u Crvenom križu jedan, kako bi rekao, nepredviđena situacija i nismo znali što učiniti. Međutim, dobro smo se snašli to zajedno sa ostalim humanitarnim službama i ovim policijom i svim koji to prate. Mi smo njih uspješno smjestili, dali im sve ono što im treba, znači i odjeću toplu i obuću i hranu i sve i tako, i onda nakon toga su se oni uputili prema Zagrebu. Tako da eto, to je taj jedan slučaj. Pa onda slučaj sa koronom isto, koja je bila nepredvidljiva, specifična, u svakom slučaju nešto novo, tako da smo mi odradili tu lavovski dio posla. To je bio bolest koju niko nije znao. Sad s ove distancije lako je sad biti pametan i nešto, ali eto, Bogu hvala, imali smo dosta volontera, nismo ih mogli imati previše jer smo pazili na zdravlje. Niko se nije onda u tom početnom periodu nije bio bolestan, niti mi, niti volonteri, niti oni koji smo posjećivali. Tako da bilo je još tu eventualno i poplava gdje smo išli u Gunju, pa je bilo i potresa, Sisak, Petrinja. Crveni križ je dakle organizacija koja se bavi zaštitom zdravlja i zaštitom ljudskog dostojanstva, a sprječava i sudjeluje u pomaganju svih tih katastrofa, bilo to prirodnih, bilo medicinskih, bilo kakvih. Tako da je Crveni križ ima široki spektar djelovanja i zato mora biti obučenih ljudi. Tako da mi imamo specijalističke i timove, veliki udio, da ne zaboravim, na primjer u koroni je uradila naša psihosocijalna služba, jer su veliki posao. Ljudi su danas otuđeni, a osobito u to vrijeme korone, kad su se svi bojali i znali, mi smo imali otvoreni telefon 24 sata. Mm-hmm. Ljudi su stvarno zvali. Vjerojatno su bile i različite situacije. Različite situacije. Što se možda ne bi ni promislilo pa da bi vas je, neko... Točno. I to sam jednom prilikom i rekao. Jedan čovjek poslije nam se zahvalio, poslao eto malu bombonijeru kao znak pažnje sve. Njega je ova jedna naša službenica slušala 2 ure. On je govorio na telefon 2 ure i rekao da ga niko u životu nije toliko slušao i nije mu dao i neku sugestiju i nije ga malo ohrabrio i sve. Mm-hmm. Tako da je bilo takvih dosta slučajeva. I dan danas mi imamo tu psihosocijalnu pomoć. Puno radimo isto tako na humanitarnom programu i na socijalnom programu, tako da ni meni, a ni mojim djelatnicima nije nikad dosadno. Rekli ste između ostalog bavite se zaštitom zdravlja. Je li danas teško zaštititi zdravlje? Štititi zdravlje? Na koji način? Na koji način? Kao u svemu, u svakom poslu, tako i u ovoj zaštiti zdravlja, bitna je preventiva. Dakle, stalno edukacija, stalno ljude educirati da misle na svoje zdravlje. Jer ako oni neće misliti, pa ko će onda? Mi imamo jednu hvale vrijednu akciju koju provodimo. Provodili smo prije sami, a onda smo od prošle godine zajedno sa učenicima medicinske, srednje medicinske škole imamo svaki zadnji petak u mjesecu provodimo mjerenje tlaka i cukara. Znači, tako da je dosta ljudi vidjelo, spoznalo da imaju ozbiljan problem, znači ili sa visokim tlakom, što je možda malo rijeđi slučaj, ili sa cukarom. I onda to im je odmah prvi alarm. Ako neće poći kod liječnika i potražiti pomoć, a ne znam što bi drugo trebalo činiti. Tako, ovi preventivni pregledi, i sami ste rekli, danas su jako bitni. Tako, izuzetno su bitni. Mi također, isto jedna od naših osnovnih djelatnosti, zašto je Crveni križ i osnovan, i prva pomoć. Ukoliko vi imate
bilo kakvu ideju kako pomoć nekome unesrećenome i pružiti mu prvu pomoć, vi ste spasili ljudski život, a to je nemjerljivo. Jel? Ne treba, mislim, prva pomoć... Imamo i tu jednu. Imamo tu, evo, ovo sam vam donio za poklon, da imate i vi ovdje u studiju. Hvala. I isto tako, eventualno, da i dođete na neku našu besplatnu edukaciju. Mm-hmm. Jel? Tako da, inače, mi pružamo prvu pomoć za vozače i za radnike zaštite na radu. Tu je onda ta tečaj traje u 3 dana po 3 školska sata, 9 sati, tako gdje oni nauče dosta toga. Jel? Međutim, nije bitno, bitno je, ali nije toliko od životne važnosti kako ćete vi sad mobilizirati ključnu kost ili kako ćete mobilizirati slomljeni članak ili ne znam što. Bitno je zaustaviti obilno krvarenje, jer ako ne zaustavite na vrijeme, umrijet ćete. Bitno je da znate pružiti pomoć u nesrećenom ukoliko je u besvjesnom stanju, da mu znate dati umjetno disanje, da mu znate pružiti masažu srca. Te, ako se guši, da znate kako ćete to učiniti. Znači, isto tako da jer strah je najveći neprijatelj u svemu. U svemu, točno. Tako je i ovdje, u prvoj pomoći. Ako vi ne znate kako bi pristupili u nesrećenom, a taj će se nesrećan ili ga ne znate staviti na bok ako je znači diše, međutim u nesvijesti je a diše, stavite ga na bok i on je, njemu ste spasili život do dolaska hitne pomoći. Mi smo prvi karika u tom lancu pomoći, ali vrlo, vrlo bitno. Je li vam se čini da smo mi zapravo danas svi kao društvo slabo educirani upravo po ovom pitanju pružanja prve pomoći? Pa jesmo, slabo smo educirani, to je opće poznata činjenica i odrasle osobe, znači svi oni koji imaju više od 18 godina i oni su eventualno se susreli sa prvom pomoći u tečaju kada idu položiti vozački ispit ili možda ako je to firma ih u navodnici natjera da pođe na taj tečaj. Međutim, ta prva pomoć se brzo zaboravlja. Isto tako, ako vi stalno niste u nekom kontaktu ili stalno to nekako ne obnavljate, zaboravite. Jeli? Tako da mi imamo isto hvale vrijedan projekt koji već provodimo 8 godina. To je Crveni križ u gradu gdje naši mladi, znači naši mladi dežuraju na ove 4 pozicije u gradu, već to i na lokrumu. To su vrlo aktivni. Aktivni. I oni vam sigurno znaju pružiti prvu pomoć bolje nego educirano medicinsko osoblje. Eto, jer i medicinari, znači i tehničari, i sestre, i liječnici, sve, oni su specijalizirani za neke svoje poslove koje rade, a sad da se dogodi ovakav neki slučaj, ne znam, dobro, možda iz prakse bi oni znali kako reagirati, ali da li bi to bilo pravilno i u pravo vrijeme, pitanje. Dosta se radi tu i o mladim osobama, pa jednom prilikom bile su i tu vaše volonterke, pa su istakle, misle da smo mladi, pa da ne znamo. Da. Ne, međutim, oni su baš istrenirani. Edukacija mora proći. Istrenirani i oni su prošli sve edukacije, imamo 2 liječnice, koje su s njima radile, na primjer, za ovu sezonu. One su već počele edukaciju u mjesecu sa siječnju poslije zimskih praznika i sve do završetka škole, znači tamo negdje do sredine lipnja. One su radile s njima na mjesečnoj bazi po 10 sati, jel? Tako da su oni skupili 80 volonterskih sati. I to vam je isto kao i u sportu ili nekim tamo negdje. Ako nešto ne pređe u rutinu, u mehaniku, onda je to tek prava stvar. Jel? Tako da ako je to već jedna rutina i ti znaš kako ćeš postupiti u tom datom trenutku, mladost i godine nisu tu važne. Dapače, oni su izuzetno puni energije, puni znanja i želje i volje. Najbolji primjer je bio prije možda par godina kad je na lokrumu došao jedan čovjek, 40-ak godina imao, bio cijeli izgreban, jer iskao ono malo, ti stranci, turisti, oni su, ne znam, ili su veliki avanturisti ili se ničega ne boje, ili su nekakvu ruku malo, mi kažemo, zamantrani. I onda on tako isto nekako skakao, došao cijeli izranjavan i tako sve skupa. I na lokrumu je to bilo, pristupio je mladima našim, oni su njega previli, zavili, dezinficirali, čudo sve i on je, to je trajalo biće jedno sigurno 20-ak minuta, ako ne i više. On je strpljivo to sve čekao i onda je rekao, e sad ću vam reći jednu stvar, ja sam inače liječnik, kardiolog iz Madrida. I govori, ovo što ste vi meni uradili, ja nemam riječi. S njima se tamo sliko i to mu je to lijepa uspomena bila i na boravak u Dubrovniku, jer
mislim, Crveni križ za to vrijeme dok traje turistička sezona, mi smo isto jedna garancija sigurnosti, jedna garancija brige. I znači da ni taj turista koji dođe ovdje u Dubrovniku nije prepušten sam sebi. Imat će nekoga koji će se brinuti o njegovom nekim zdravlju, njegovim nekim malim nezgodama i tako. Mi smo znači ove godine imali preko 600 intervencija. I na plažama i u gradu. Nisu to sve bile neke intervencije od životne. Pa bio je lom noge, bilo je nagnječenje ovoga kralježnice. Isto tako, to je sve bilo na plažama, bilo je isto, ja mislim, gležan u pitanju, tako da bile su nesvjestice, bile su dvije ili tri čak, koliko ako se ja sjećam, padavice, jel? Znači, u momentu nije nimalo ugodno kad to su sve radilo se o mladim ljudima. Kad legnu napod, ono, pjena na usta, tresu se, treba pomoć, jel? Tako da smo mi u veliko rasteretili i hitnu službu i sve te ove hitne službe koje brinu, je li tako, u ljetno doba kad su nesnosne gužve i vrućine, mi smo bili u komunikaciji s njima. I obuja posle puno veći sigurno. Tako je, tako da smo u tom pogledu baš odradili jedan veliki posao. Kada govorite da ste stalno u koordinaciji, kakva je suradnja i s Općom bolnicom Dubrovnik i Zavodom za javno zdravstvo i hitnom službom? Suradnja je odlična. Mi smo baš evo, izuzetno dobri, povezani, tako da osobito sa bolnicom, jer imamo tu jednu veliku dodirnu točku, jer je dobrovni derivatelj krvi i osobito odjeli za transfuziju, SS. Gdje do sad nikad nije bilo problema, od kad sam ja 12 godina ovdje, nije bio niti jedan veliki apel. Bili su samo ako sporadični pozivi za određene krvne grupe, međutim nije bilo nikakvih apela, nije bilo nikakvih poziva velikih kao što se događa za vrijeme turističke sezone u Splitu, Zagrebu, Rijeci i tako Osijeku, gdje su oni imali baš onako velike potrebe za krvlju. Mi nastojimo, govorimo zajedno sa ostalim društvima u županiji, baš da budemo optimalni, na optimalnom nivou i željan. I uspijevate. I uspijevamo u tome, da, zahvaljujući našim, 100 puta sam rekao, herojima, najvećim herojima u Crvenom križu, dobrovim derivateljima krvi, koji daju nesebično dio sebe i pomažu na taj način. Željeli bismo pomladiti malo tu starosnu dob, starosnu strukturu, tako da uvijek, evo to, pozivamo mlade. Kakav je odaziv? Mogu bi biti bolje? Mogu biti bolje, uvijek može biti bolje. Međutim, mi smo sretni kad na svakoj akciji barem bude po dvoje, troje novih, znači osoba koje su dali prvi put krv. Tako da ih pozivamo, educiramo. Imali smo i u zadnje vrijeme akcije i u studentskom domu i na fakultetima. Tako da oni su naša baza, i budući darivatelji, i volonteri, i sve. Jel? Tako da... Da je nekako možda te neke dogme i priče oko tog darivanja krvi, da je to nezdravo, da je to ovako, da je to onako, pokušamo i to objasniti i da dođu sami na akciju pa da vide kako to izgleda, da popričaju sa ljudima koji davaju krv. A na kraju jedan mali sistematski pregled. Pa jedan mali sistematski pregled da naprave, i ako mogu davati krv, evo, danas sam se čuo sa čovjekom, prijateljem, on meni govori, nismo se čuli, ima 2-3 godine ni vidjeli, ali zovem te da mi samo kažeš kad je darivanje krvi. Ja govorim, čime zoveš, znači zdrav si, hvala Bogu, da ćeš dobre krv i super je, dobar ste. Nismo se vidjeli, vidjet ćemo se. Tako da je to, znači, da darivanje krvi je, mogu samo zdrave osobe dati krvi. Tako da, i ukoliko ima bilo kakvih problema, i ukoliko se, jer svaka ta doza ide na analizu, jel? I to je isto jedna indikacija, i ukoliko ima bilo kakvih problema zdravstvenih, odmah se ta osoba zove. Na svu sreću malo ih je takvih, ali dogodi se da ima neka bolest, i onda on i sazna, jel? Ovo to su veliki preventiva, pa se da može izliječiti. Tako je, ujedno i preventivni pregled. Jesi. Jer na taj način njemu se izmjere
i znači broj eritrocita, je li hemoglobin, tlak, potrošeno se pluća, hvala Bogu srce i sve ono, liječnici ima uvid u njegov zdravstveni inače karton i vidi sve tako. A da. Kada govorimo o krvnim grupama, ko je ono možda krvna grupa koja je nekako najviše potrebna? Pa najviše potrebne su te krvne grupe sa rezus faktor minus, je li, tako da je nula minus i A minus su najtraženije grupe. Tako da je to upravo je bilo i apelava zbog te dvije grupe da se odazovu svi koji mogu i koji znaju da su te krvne grupe da dođu. Međutim, muškarci mogu dati 4 puta godišnje, žene 3 puta, tako da onda se istrpi ta baza i treba uvijek novih. Je. Ovo je i vrijeme nekako posebno kad vlada neka, rekla bi, specifična toplina i među ljudima i ovo blagdansko okruženje. Kada govorimo o Crvenom križu, što sve spremate još do kraja godine? Ostalo još malo dana. Ostalo još malo dana, jes. Mi spremamo za 27. To je znači u srijedu. Imat ćemo akciju darivane krvi u Kuni Pelješkoj. To je jedna specifična akcija, budući da u Kuni ima nekih 200-220 stanovnika. A na akciju dođe između 20 i 25 ljudi. Možete zamisliti, znači svaki 10 dođe dati krv. Tako da je to tradicionalna akcija nakon Božića. Imat ćemo znači, dan poslije u četvrtak jednu akciju za sve medijske djelatnike, za sve znači, osobe, vas novinare, ili televizijske ili pisane riječi, tako da se evo pozivam sve koje god možete, dođite, pridružite se toj akciji darivanja krvi. To će biti naša 74. akcija godišnja i tako lijepo završite novu godinu i počnite sa već većim elanom staru godinu i sa još većim elanom započnite novu 2024. godinu. Hvala vam puno. Sad ćemo napraviti jedan kratki predah, a onda ćemo nastaviti naš razgovor da vidimo što nas to sve čeka i u ovoj 2024. koja nam je pred vratima. Poštovani gledatelji, ostanite uz nas. Hrvatski Crveni križ nacionalno je društvo Crvenog križa koje nepristrano i bez diskriminacije djeluje na teritoriju Republike Hrvatske, a u svrhu promicanja i ostvarivanja humanitarnih ciljeva i programa od opće koristi. U sustavu Hrvatskog Crvenog križa djeluje 131 županijsko, gradsko i općinsko društvo Crvenog križa. Prva pomoć, zaštita i promicanje zdravlja, rad na bolestima ovisnosti, pripreme i odgovor na krize, spašavanje života na vodi, ekološka zaštita, skrb o tražiteljima međunarodne zaštite, prevencija trgovanja ljudima, briga za socijalno ugrožene građane, služba traženja nestalih osoba te edukacija mladih. Neki su od temeljnih programa koje provode s ciljem izgradnje humanijeg, tolerantnijeg i sigurnijeg društva. Svaka osoba koja vlastitim angažmanom želi pridonijeti radu Crvenog križa te tako pomoći svima onima koji su u potrebi, može to učiniti na nekoliko načina. Darivanjem krvi, volontiranjem, doniranjem financijskih i materijalnih dobara te učlanjenjem u Hrvatski Crveni križ. Svaki od tih načina iznimno je vrijedan jer spašava živote, pomaže najranjivim skupinama ljudi te pridonosi promicanju humanosti i solidarnosti. Poštovani gledatelji, mi nastavljamo našu emisiju Zdrav grad, zdravog duha. S nama je danas ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Dubrovnik, Živko Šimunović. Još jednom dobar dan, dobro nam došli. U prvom dijelu emisije rekli smo da Gradsko društvo ove godine slavi 145. rođendan. Rekli ste za nekih 5 godina, kad bude ono okrugla brojka, onda ćete napraviti neko veliko događanje. Tako je. Ove godine je bila 145. godišnjica, proslavili smo je centralno u Zadru, jer poslije Zadra i Zagreba Dubrovnik je najstarije društvo u Hrvatskoj, osnovano 1878. godine, neprekidno. Tako da, moja velika želja, nastojat ću je ostvariti, tako ako već kad riječ pođe, onda to bi se trebalo i onda i napraviti. Moja velika želja znači za 150 godina da napravimo jednu monografiju, Crveni križ, 150 godina rada i postojanja u Dubrovniku. A 2024. godini, 8.5. planirano je
da na dan Međunarodnog crvenog križa mi promoviramo knjigu koja će se zvati Crveni križ u Domovinskom ratu 1991. i 1992. Pod naslov će biti Heroji bez puške. Mm. Dakle, to će biti jedno zaista kapitalno djelo koje će podsjetiti na dane prije 30 godina kad je bio taj nesretni rat i kad je Crveni križ napravio veličanstvene stvari. Hrvatska vojska, mi bez nje ne bi danas pričali, možda ko zna što bi sve skupa bilo i Bogu hvala, one su napravili onaj dio na vojnom planu, sve što je trebalo, to je bilo ispunjeno, a Crveni križ u Dubrovniku je bilo jedino društvo koje je djelovalo na okupiranom teritoriju, znači, jer na teritoriju Vukovara i ovih okupiranih dijelova Slavonije, sve djelovao je Međunarodni Crveni križ. A ovdje je, znači, Crveni križ iz Dubrovnika napravio i njegovi volonteri i djelatnici su napravili ogroman posao. Preko 20.000 izbjeglica se brinulo. Dakle, Crveni križ je brinuo o našim ljudima, vojnicima koji su bili zarobljeni, o prognanicima, u krajnjem slučaju o poginulim borcima koji su izvlačili, koji su vraćali natrag u Dubrovnik. Tako da je ovo zahvala svim onim ljudima koji su napravili toliko toga puno posla. To će biti u vidu intervjua sa tim ljudima i njihova sjećanja, fotografije iz tih doba i sve. Tako da se nadam da će to, ne nadam se, nego to će ostati trajno zapisano, ta knjiga. Mi možemo danas živjeti u digitalnom dobu i danas putem televizije, interneta, mobitela, svih tih platformi, svega. Sve to jednostavno prođe, je li? I jednostavno vi vrteći to, više se to ne vrati ili se to negdje izgubi u prostoru. A ovo će ostati pisani trag kao trajni spomen na sve ono što je Crveni križ učinio. I ja sam zaista ponosan na sve te ljude i ovo će im biti na jedan način zahvala i to ćemo baš organizirati u kazalištu pod pokroviteljstvom grada Dubrovnika i to će biti jedna velika festa humanosti. Jesmo li mi humani kao društvo? Jeste u Dubrovniku ili u Dubrovniku? Inače. Pa jesmo, mi smo jako humani, vrlo smo osjetljivi na sve te situacije, osobito evo mi u Crvenom križu brinemo danas oko 450 izbjeglih Ukrajinaca, uglavnom su to žene i djeca. Mm. Mi smo prošli taj rat i znamo što to znači, tako da i u većini slučajeva, eto i vi ovdje putem vaše televizije sve vidite kad je neko u nekoj potrebi, kad zaista to ljudi prepoznaju, onda tu nema nikakvih problema. U tim nekim teškim situacijama, evo sad kad su bile i poplave, pričali smo o tome, potresi, bilo kakav ratna razaranja, što mi smo i Hrvati i Dubrovčani, a ogromna velikoga srca. Tako da možda bi to možda se trebalo primjenjivati i inače u svakodnevnoj situaciji. Jer radimo u doba kad je vrijeme nekako, vrijeme jednostavno kao proletiti. Točno. Ljudi nemaju potrebe da popričaju malo sa ljudima. Treba osvrnuti se malo oko sebe i biti humanista. Vidite ovdje susjedu staru koja možda nema nikoga ili koja je malo zanemarena ili koja je sama i sve. Pa pomoć toj starici pitati je porazgovara s njome i na taj način mi možemo širiti taj val humanosti svakodnevno. Jeli? Tako da ne treba čekati da se dogodi neka nepredviđena situacija, da se dogodi, ne daj Bože, neka bolest koja nas eto tako jednostavno sve pokusi s noga. Točno. Pomažimo ljudi jedni drugima. Pa ako i ne možete, onda imate i humanitarnih organizacija među kojima i Crveni križ, pa ćemo onda mi tu uskakati. Evo, ja sam ovdje donio, možete to i pokazati. Mi imamo ovaj jedan projekt koji smo počeli ove godine, nastavit ćemo i dalje. To Homo Uđir. Stavili smo da bude malo podubrovački. To je pod pokroviteljstvom ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji, socijalne politike. Ono nas financira. Znači, to je program prijevoza za sve starije osobe od 65 godina i osobe sa invaliditetom.
Dakle, za ljude koji imaju potrebu izići vanka, koji imaju potrebu možda popiti kavu sa prijateljem, sa prijateljicom, koji poču u banku, poču u spenzu, također radimo i prijevoze. Uglavnom se to onda poslije sve svede na prijevoz do bolnice ili do nekih medicinskih ustanova. Mi ne vozimo teže bolesnike, nego jednostavno one koji su pokretne i koji su lakše pokretne, također uz pratnju, i na taj način i pomognemo malo. Jeli, mi svaki dan imamo upite, organizirani smo na način da osobe nas zazovu 2-3 dana ili 5 dana prije, da mi možemo uvrstiti u raspored. Tu piše sve i broj telefona. I tu piše i broj telefona. I ovim putem, ako neko ne zna i sve. Imamo negdje, za sad smo imali negdje oko 80 korisnika. Koje smo, od kojeg mjeseca? A to je već počelo od drugog mjeseca, pa je trajalo skoro 10 mjeseci. I taj ćemo projekt nastaviti i u ovoj godini. Jel? Tako da imamo naše volontere i naše djelatnike koji su na usluzi. To radimo znači, svaki radni dan od ponedjeljka do petka. A po potrebi, tako, po potrebi i subotom i nedjeljom, ali uglavnom preko ovoga radnog tjedna. Samo kratko još jednom da ponovimo, tko se može javiti i ko može dobiti... Jesi, mogu se znači javiti osobe starije od 65 godina i bolesne osobe i osobe sa invaliditetom, tako, znači, koje su pokretne. Znači, u svakom slučaju, sve teže bolesnike i sve one koji imaju velikih problema, a za njih je zadužen sanitetski prevoz ili hitna medicina. Je li nužno da su oni i članovi Crvenog križa? Ne, nije nužno. Ne, uopće ne moraju biti članovi Crvenog križa. Dapače, mi budući da pokrivamo područje, zovemo se Gradsko društvo Crvenog križa, međutim pokrivamo područje od Konavala do Pelješca, tako da na taj način mi pokrivamo i potrebe ljudi iz Konavala, Župe, Primorje, tako da. Jes, jes. Kada govorimo o županiji, kakva je situacija van Dubrovnika? Rekli ste da pokrivate od Konavala do Pelješca. Pokrivamo od Konavala do Pelješca. Pa uglavnom što se tiče naših tih djelatnosti, to su znači aktivnosti vezano za darivanje krvi, jer sve te akcije darivanja krvi su onda znači na području tih općina Dubrovačkog primorja, to je u Slanome, Konavala, Čilip i Gruda, Župa je u Srebrenome. Imamo također akciju na Mljetu, Pelješa 100 kuna. Tako da smo mi upravo i prije Božića mi smo podijelili pakete socijale, znači za sve ljude u Dubrovniku i svim ovim općinama, tih 7 općina koje pokrivamo. Jer na neki način malo ipak eto, pomognemo. Znamo i mi sami kako je eto, troškovi života su porasli gore, tako da su oni i dalje i sami po sebi u nekoj nezavidnoj situaciji. Vi unutar samog Crvenog križa imate više nekih, ajmo reći, specijalnosti ili nekih odjela. Kako funkcionirate? Pa jes. Znači, svaki djelatnik je zadužen za neke djelatnosti. Jel? Tako da, osim ovih što sam spomenuo, izuzetno bitno vezano za preventivu je ponašanje u katastrofama, osobito za vrijeme potresa. Tako da imamo isto našu djelatnicu koja drži predavanja, počevši od malog uzrasta, od vrtića, pa do znači, osnovnih, srednjih škola, također i poduzeća. Jer znamo da se nalazimo na jednom trusnom području. Nažalost, nije pitanje hoće li, nego kad će potres drnuti. Jeli? I zato se treba i pripremati. Rekli smo da je strah najveći neprijatelj. Jeli? Na primjer, u vrtićima, kad mi veliku pažnju i obraćamo i pozornost na tete, odgajateljice. Jer ako se tete ne zna ponašati, a ima u svojoj grupi 20 ili 30 male dječice i sad ona počne paničariti, a onda je katastrofa, će biti veća. Tako da su te izuzetno, to je sve kroz program koji je prilagođen djeci toga uzrasta. Ali oni to vrlo, vrlo, vrlo rado prihvaćaju i kroz igru. I eto tako iz godine u godinu, vidite kako mi sami znamo kako je to u Japanu ili nekim drugim zemljama koji su na trusnom području. Oni se od malih noga odgajaju i to je za njih eto, jedna svakodnevnica, rutina. Jeli? Tako bi trebalo biti, tako bi trebalo biti kod nas. Jeli? Da se znaju ta neka pravila gdje se mogu ljudi skloniti, da za vrijeme potresa ne izlaze vanka, jer je najviše ljudi koji nastradaju ili poginu pri istrčavanju vanka. Padne im nešto gore na glavu i to se ne može spriječiti. Ali ako ostaneš pribran, sabran i znaš da će to trajati određeno vrijeme, da će se poslije smiriti, da ti nakon toga ti možeš izići iz prostora i da budeš siguran.
jeli, i za sebe i za svoje bližnje. Isto tako da ne samo ponašanje unutar četiri zida, nego i ponašanje poslije te katastrofe, da znaš na koji način, da moraš uvijek imati pripravan neki ruksak u kojem ćeš imati najosnovnije stvari, počevši od kopija svojih osobnih dokumenata, počevši od nekih lijekova, da imaš baterijsku lampu, da imaš neke stvari koje će ti poslužiti ako se nešto dogodi nepredviđeno i ostaneš zatrpan ili bilo nekoj situaciji u kojoj ne možeš reagirati. Isto tako da imaš neki kontakt sa svojim najbližima, da se zna gdje ćete se naći, jer u velikim tim katastrofama nema telefona, nema mobitela, nema ništa, jeli? Ali da se zna i da nekako ćeš smiriti svoje najbliže i sve. Tako da je to jedna od značajnih edukacija koju provodimo. Kada govorimo o potresima, rekli ste, provodili ste niz edukacija. Je li možete, recimo, u slučaju, ne daj Bože, nekog potresa, ako se čovjek nalazi u stanu, recimo u zgradi, što za prvu ruku može napraviti? Znači, rekli smo ne izlaziti iz stana. Ne izlaziti iz stana. U svakom stanu imaju neki nosivi zidovi ili neke prostorije koje su sigurne od ostalih. Znači, skloni se po taj prostor. Izbjegavati znači, centralne dijelove stana, znači ne stati ispod ovih plafona, nego se stati negdje u kantun ili po taj potporni zid. Izbjegavati u svakom slučaju staklene površine, ormare i bilo što ti može pasti na glavu. Jel? Svaki čovjek bi trebao eto promisliti, pa možda i ova emisija je poticaj da vidi da možda neke stvari koje mu i te slike po zidu i sve, da ih možda malo pažljivije učvrsti, da vidi i da zajedno sa svojom obitelji vidi gdje bi se mogli skloniti, da ih upozori da za vrijeme potresa ne izlaze vanka, da ne koriste liftove, ne koriste skale, nego da jednostavno pričekaju. Jer taj udar, on će trajati jedno određeno vrijeme i poslije prestaje. I nisu ti udari non stop, da oni traju 10 minuta. Dakle, to je, nama je svaka sekunda ako vječnost, jel, kad se to dogodi. Jel, tako da tih 10 sekundi, ne znam, 15, 5, 6, da postane pribran. Jel, to je, lako je to pričati, ali to treba proživjeti. Jel, ali sve je stvar edukacije, priče, treninga i tako bi to trebalo se inače ponašati, da to bude jedan obavezan možda i sastavni dio možda i edukacije i u vrtićima i u školama i na fakultetima. Jeli? Tako da. Što ste rekli, znanje se treba i obnavljati. I obnavljati, tako. I jednostavno momentu starije osobe, eto, učiti mlađe, djecu, unučadi, sve. Ja sam proživio 3-4 takva potresa. Dok sam bio mlad, nije mi bilo strah ničega. Čovjek kako ide stariji, pa onda drukčije i razmišlja i nekako te briga i za svoje najbliže i htio bi im pomoći i zaštititi ih. Rekli smo torba prve pomoći. Evo, donijeli ste nam jednu za poklon. Ali što bi jedna ovakva torbica trebala imati? Pa to ima klasika, jel? Svaka ovakva torbica se može, ne ovakva, nego slična, se može kupiti u bilo kojoj ljekarni. Ona sadržava ono najosnovnije, znači komplet prvih zavoja, flastera, tih folija toplinskih i sve ono što može poslužiti, trokutarskih marama, što može poslužiti za zaustavljanje krvi, za sprečavanje inficiranja rana i tako da to je u svakom slučaju dobro imati. Jel? A ukoliko toga nema, govorim vam, treba se snaći, treba uzeti, ne mora to biti, hvala Bogu, nije nikad ni sterilno. Skinuti vindjaku, pa stisnuti ruku, šta ja znam, zaustaviti krvarenje, bilo što staviti, samo da se spasi ljudski život. I što više edukacije kako bi znali edukacija, i pravilno samo edukacija, pomoć. Tako to je, točno. I prava i pravovremena. Jel? Jer ukoliko vi imate volju, a nemate znanja, a ne znam, to teško nije baš da bi teško. Mogli yes. Pomoći. A kad sam to, eto, mogu sad sam samo nadovezati, kad sam spomenuo i ponašanje u katastrofama i znači sve ove prva pomoć,
pomaganje osobama sa invaliditetom, onda ekologija. I sve to mi primjenjujemo u jednom projektu kojega smo nazvali Zvonko. To je znači znanjem i vještinama do otpornije zajednice sa neustrašivim osnovnoškolcima. Mi idemo, znači, obilazimo uglavnom ove škole kroz županiju, ali manje škole. Mm-hmm. Znači, prošle godine smo obišli ovaj dio zapadni, znači Dubrovačko primorje i Pelješac, a ove godine ćemo to prošli, jer smo ponovo dobili i odobrili nas Ministarstvo prosvjete, dobili smo i odobrili onaj projekt, znači na ovaj dio Cavtata, Konavala i Župe Dubrovačke. Tako da mi onda tu djecu, znači osnovnoškolce, educiramo svemu onome što radi Crveni križ. I to je se pokazalo jako dobro i izuzetno dobro su prihvaćene sve te naše radionice. I tako da ne samo od strane učenika, nego od strane nastavnika i onih ljudi koji vode brigu o djeci. Rekli ste da ste počeli sa tim projektom, da je odaziv dosta dobar, djeca dobro reagiraju, pozitivni super, su super. Neke možete zamisliti da, posebne povratne informacije. Jesu, svi ovi naši znači, djelatnici i volonteri koji to provode, kad vas neko sluša 45 minuta i ne izlazi van i ne koluta očima i ne gleda, mislim, ne smije koristiti mobitele, tako mi smo to tako odlučili, ne znam, neke škole su i donijele zabranu korištenja mobitela za vrijeme nastave, jednostavno te slušaju pažljivo, imaju pitanja i potpitanja, znači da je to uspjeh, je li? I da su rekli da bi željeli da se to ponovi i ove godine, evo dolazimo i ove godine u njihovu sredinu, tako da je to sama za nas satisfakcija i veliki uspjeh. Je li? Što očekujete od 2024. A od 2024. očekujemo, eto, prvo da svi moji djelatnici i volonteri budu, hvala Bogu, zdravi, da i dalje rade onaj posao koji vole. Mi ćemo nastaviti sa provedbom svih ovih projekata o kojima smo pričali. Možda neke stvari nisam ni spomenuo, evo, na primjer, kao spasilačku službu, tu smo isto jako aktivni tijekom ljetnih mjeseci. Tu smo među vodećim društvima u Hrvatskoj, imamo podršku grada i naših ovih upravnih odjela. Tako da očekujem i dalje nastavak i toga vida pomoći, jer mi na ovoj jednoj plaži Mandrač, gdje je naša kao baza, gdje imamo i taj jet ski, ili specijalno jet ski za spašavanje, ili skuter za spašavanje na vodi, pomažemo i osobama sa invaliditetom, jer imamo tamo jedno dizalo koje je grad ugradio. I naša su uvijek tamo dva spasioca koji su uvijek im pri ruci i pazi na njih. Jeli? Imali smo ove godine, to je već treća godina da provodimo u školu plivanja za ovu malu dječicu. Tako da ove godine smo to proširili i na plažu u Štikovici. Tako da nauče kodeks ponašanja u moru i hvala Bogu da svaka, to je za njih isto jedno novo okruženje, da znaju kako će se ponašati i kako će reagirati u bilo kakvom slučaju opasnosti. I dalje ćemo to provoditi. Volio bi da ne bude nikakvih nekih nenadanih situacija, da sve prođe u miru, intervencija, da ovaj naš tim, interventni tim za djelovanje u katastrofama, da i dalje ostane samo na treninzima i da ne djeluje onako u tim nekim situacijama. I da eto, što više ljudi uključimo darivanje krvi, da što više ljudi prepozna taj naš Crveni križ, iako smo eto vidljivi na svakom koraku, da dođu isto ljudi dobre volje i koliko imaju volju i imaju neke želje i ukoliko su one ostvarive, mi ćemo to rado napraviti. Evo, vi ste tu, rekli ste 12 godina. Da. Prije nego ste došli u Crveni križ, jeste li bili svjesni čime se sve Crveni križ bavi? Pa nisam bio svjestan puno, jer moja jedina poveznica sa Crvenim križem je bila onda darivanje krvi. Ja sam isto dobrovoljni darivatelj krvi, dao sam krv 27 puta. Ja sam dolazio samo na poziv, budući sam rijetka krvna grupa AB, i onda su mene Drage ili Pave zazvali na telefon, gospar Živko, trebalo bi doći dati krv, ja sam došao dati krv i to je sve bilo vezano, moja spoznaja o Crvenom križu. I onda kad sam došao i kad sam pročitao, ona se upoznao i pročitao statut Crvenog križa, sve vidio, mi imamo javne ovlasti za 25 djelatnosti. Dakle, ovo što sam sve ispričao, možemo još više raditi. Još dodati. Jer Crveni križ je najveća humanitarna organizacija u svijetu. To sam nedavno saznao. Da mi imamo 194 članice
u svijetu koji su ili pripadnici Crvenog križa ili Crvenog polumjeseca ili Crvenog kristala, ili to je uh-huh. židovsko ili organizacija. A FIFA, znači, to je najveća sportska organizacija na svijetu, jeli? Ona ima 192 članica. Znači, mi smo jači i od FIFA. Najveća humana organizacija na svijetu koja postoji. I u Hrvatskoj nas ima 142 društva, što gradska, što općinska, što županijska. Mm. Ja imam, toliko sam stekao prijatelja ovih 12 godina, gdje god pođem u bilo koji grad, Crveni križ je tu i ne mogu se, i stvarno, svi smo izuzetno dobri, svi dobro surađujemo i jedna smo velika, velika obitelj. Hvala vam puno. Želim vam svako dobro povodom ovih blagdana, a inače da i ova 2024. bude mirna. Tako. Bude mirna i puno zdravlja. Hvala lijepo. Eto, ja bih zaželio svima ove božićne blagdane koje su proveli u zdravlju i veselju, da tako je, i bude i nova 2024. Svima želim puno zdravlja i samo dobre volje. Eto, dobre volje i želje da se pomogne, i onda će se čovjek osjeća ispunjenijim. Bit će mu sve u životu lakše. Sve u životu lakše kad zna da je nekome pomogao. Na bilo koji način. Tako je. Hvala vam puno. Nema na čemu. Hvala vam. A vi, dragi gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Želim vam ugodan nastavak večeri.